Pozdrav ekipa, dobrodošli u pakao Banjice. Ja sam Miloš Stojanović, ono je Vinko Dimitrijević i Marko Jovanović, a.k.a. Dobri fotografi. Gledajte kao živ! Stena, stenu, privlaču. Evo nas na čuvenoj lokaciji na periferiji Pirota, takozvanoj Dag Banjica. Na početku smo, znači nismo ni maltene jednu osminu lokacije ispitali, već smo našli savršeno mjesto za jedan mali posljeće. U pitanju je fotoshoot jedan brzinski. Moj burazir Vlada Kuzmanović, CEO brenda Legacy, mi je poslao najnoviju kolekciju majice opreme za gym, pa ću probati da iskombinujem ovaj environment, odnosno okolinu, sa tom opremom i vjerujem da će biti najbrutalnije slikanje njegovog brenda do sad, tako da ću se baš potruditi. Pojao sam sa sobom baš eksperta za ovaj, za ovu temu i naravno momka koji je ovdje jako poznata esteta, tako da ništa bez njegovog blagoslova. Ništa. Blagoslova. Ništa. To je to. Ništa, krećemo u zebanciju. Pa to vidim, ovdje ti pa puča. Prijatelju, ovdje ti pa puča.